U toku rata 1992. 1995. godine tačno 8 puta bili prisiljeni da mijenjamo rukopise, da ih premještamo sa jednog mjesta na drugo mjesto. Naravno, u normalnim okolnostima to nije preporučljivo raditi sa pogotovo ovako dragocjenom i starom građom, ali mi smo to radili da bismo sačuvali rukopise i hvala Bogu sve smo ih sačuvali. Poslije svega što se proživjelo, što se dogodilo i kada imamo ovakav rezultat, naravno da čovjeka obuzimaju i emocije. Svoje kaligrafsko izrade vrlo je vrijedan. Zatim po ovim marginalnim napomenama gdje je sadržan svi 10 načina učenja, odnosno čitanja određenih dijelova ili riječi u Kur'anu. Ovo ljudi obično zovu liječilištem za knjige, odnosno bolnicom za knjige. Valjda ih asociraju i naši bijeli mantili koje nosimo, ali u neku ruku to jeste tako. Imamo primjeraka koji su skoro 1000 godina stari. Dakle, možete da zamislite za to nepunih ili za 1000 godina kakva sve razna oštećenja je taj rukopis mogao da pretrpi, naročito kada uzmemo u obzir da su protutnjali razni ratovi, razne bolesti, poplave, prirodne nedaće, nepogode, požari itd. Od samog otvorenja, dakle u januaru do sada, imamo otprilike 5000 novo upisanih članova biblioteke, a kada je u pitanju njihovo korištenje usluga biblioteke, na dnevnoj osnovi otprilike 50 do 70 osoba posjeti našu biblioteku i svakodnevno koristi naše bibliotečke fondove, a i samu čitaonicu i ostale usluge biblioteke.